Želim iskreno od srca pozdraviti sve svoje Facebook prijatelje, zahvaliti se na jednoj iskrenoj i kontinuiranoj potpori koju sam dobivao, ne samo zadnjih nekoliko tjedana kad sam proveo bolnicu u Sarajevu i na oporavku u Fojnici, nego u mom višegodišnjem političkom djelovanju. Od srca svima hvala za interes, za moje zdravlje. Kralježnica je u pitanju. U značajnoj mjeri sam se oporavio i vratio svojim stalnim aktivnostima i ovdje u središnjicu Mostaru i na terenu. Ovih dana ću biti intenzivno prisutan u važnim političkim događanjima i u Bosni i Hercegovini na međunarodnom planu i sigurno da potpora koju dobivam od vas je, rekao bih, krucijalno značaja, daje mi snagu da nastavim, da svi zajedno vratimo vjeru u moguću, bolju i održivu politiku Bosni i Hercegovini koju će mladi ljudi pokretati inicijative, vlastitom energijom, kredibilitetom i snagom pritiskati nas sve skupa da budemo bolji i da ova zemlja zaista dobije ono mjesto koje zaslužuje po svojim potencijalima, a da mladi ljudi realiziraju svoje potencijale ovdje na način koji to zaslužuju i svojim kvalitetom, i znanjem, i odnosima, i da donesu jednu vjeru da se može živjeti bolje.